Na sanitarnoj deponiji Smiljevići zvanično je predstavljena kampanja podizanja javne svijesti implementacija plana strateškog komuniciranja u oblasti upravljanja čvrstim otpadom u Bosni i Hercegovini. Novac za ovu kampanju osigurali su Međunarodna banka za obnovu i razvoj, Međunarodna razvojna agencija te Švedska međunarodna korporativna agencija za razvoj. Nastoji se ukazati na probleme, pokušati ih riješiti i zaštititi prirodu, ali i ostaviti mjesta za zdrav život djeci. Smeće je glavni izvor zaraze, bolesti i smrada. Prema svjetskim standardima otpad se odlaže u vangradske planske izgrađene depoje. Kod nas, čak u blizini naselja, nalazi se smetljište. Vrijeme je da se tome stane na crtu, poruka iz resornih ministarstava. Sredstva su osigurana, a postoji i plan. To je projekat od 290.000 KM-ova koji financira švedska vlada, znači grant koji će biti upotrebljen za podizanje svijesti oko upravljanja krupnog otpada. A za ovakve poduhvate vlada Republike Švedske donirala je 20 miliona maraka. Sredstva će biti podijeljena prema entitetskim normama. Strancima u našoj zemlji nikako nije jasno kako se malo pažnje posvećuje zaštiti okoliša. Pa svi s naših građana trebamo non stop raditi, a najbolje raditi, djecu educirati, a starije kažnjavati. Čini mi se da bi to bio možda najprimjerniji način oko podizanja svijesti našeg stanovništva.